Za svoju vjernu publiku, zbog koje je i u ovo vrijeme teške krize, nastoje što bolje djelovati i pružiti maksimum, članovi kulturno-umjetničkog društva Hiljadu i jedna noć priredili su lijepe trenutke zabave i opuštanja. Nastupile su brojne sekcije. Povodom dana općine 18. marta, evo mi večeras obilježavamo godišnjicu naše općine i rođendan. Predstavit ćemo se sa mnogim našim sekcijama kao i uvijek. Tu je hor Bubamara, tu je vokalni ansambl Harmonija, tu je folklorna sekcija pod rukovodstvom koreografa Berbić Nermina i moje malenkosti, mlađa grupa. Učestvuju grupa Konflikt, omladinski centar i eto tako. Ja se nadam da se da će gledaocima biti lijepo, svim građanima općine Fonjca čestitam dan općine. Različita glazba, različiti instrumenti, zanimljiva koreografija, iskušani je recept kulturno-umjetničkog društva Hiljadu i jedna noć, koji nikada posjetitelje ne ostavi ravnodušnim, napose kad se na taj način gradu čestita rođendan. A prema prvim pisanim tragovima, Fojnica se u dokumentima spominje 18. ožujka 1365. pa je to bio 649. rođendan.